Bivša potpredsjednica Hrvatske vlade i ministrica gospodarstva nakon 5 mjeseci vratila se kao spisateljica. Među čestitarima vrh vlade i sam premijer Plenković. Afera zbog koje Martina Dalić nije više dio njegovog tima glavna je tema njezine knjige Agrokor – slom ortačkog kapitalizma. U prvom javnom nastupu, otkad je podnijela ostavku, tvrdi, sve je bila namještaljka. Nikada u vladi nije postojala nikakva tajna skupina. Posebno nije postojala tajna skupina koju bih ja, kao tadašnja potpredsjednica vlade, osnovala, odabrala, vodila, usmjeravala bez ičijega znanja. Nije postojala. Lica za koja hrvatska javnost nije znala koliko su bila bitna u izradi Lex Agrokora. Mjeseci su trebali da Martina Dalić prizna tko je sve pisao zakon o izvanrednoj upravi. Kasnije su neki od njih zaposleni kao podizvođači savjetnika koji je izabran za restrukturiranje Agrokora i zaradili milijune. Vi ste bili isto prisutni na toj tiskovnoj konferenciji, ja sam otvoren, rekao, ko će biti angažiran od mojeg savjetnika. Nije vam to ništa sporno? Ništa, apsolutno ništa. Među onima koji su pratili promociju knjige bio je i novinar portala Indeks, koji je objavio tajne mailove skupine zbog kojih je Martina Dalić podnijela ostavku. Ovo je čišćenje kako bivše potpredsjednice Dalić, tako i kompletne vlade, prije svega premijera Plenkovića, s obzirom da će sasvim sigurno vlada u sljedećim izborima predstavljati Agrokor kao svoje najveće dostignuće. Ono što je važno da je, kao što smo i čuli danas od neovisnih stručnjaka, proces uspio, da predstoji nastavak restrukturiranja, ali ostvarili smo onaj temeljni cilj, a to je zadržali radna mjesta. Guverner Hrvatske narodne banke govorio je o financijskim opasnostima sloma Agrokora. Većina duga je bila u inozemstvu, ne u Hrvatskoj. Tako da ja obično kažem što, ja mislim, promiče, dvije stvari promiču u ovim diskusijama. Diskusija se je fokusirala na ovo o čemu i Martina pričala. Ali imate prvo ogroman bankrot, najveći koji smo vidjeli, sa 7% BDP-a skrivenog duga, gubitka. Ovo je knjiga i o tome da hrvatska vlada može. Može reagirati na vrijeme, može osmisliti rješenje i može ga provesti. I može, kao što svi danas vidite, uspjeti. Proces beatifikacije Martine Dalić, tako je nazvao MOST, predstavljanje knjige o Agrokoru. Cijeli taj proces je uljepšavanje lika i djela cjelokupnog tima koji je na tome radio. Knjiga u kojoj Martina Dalić opisuje kako je rekla Todoriću ne, naći će se na hrvatskim kioscima u utorak besplatno u 48.000 primjeraka. Isti dan kad portal Indeks najavljuje da će izaći s novim mailovima tajne skupine Borg. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.